都让他抽完，那意思的话一个Jesteve našao čekaj zajedno, ok. Ćao svima, ja sam Sergej Pajić, ovo je igra muzičkih asocijacija 10 za 10. Na mojoj playlisti se nalazi Šarenilo. Ja slušam od narodne muzike do i stranih trepera i repera, tako da meni je studio u sobi, tako da ja radim konstantno, pjevam svoju muziku, stvaram. Toš Preski. Srce nije kamen, moje srce nije kamen, da ga samo baciš iz kaputa, kao kartu posle puta. Asocirala me na tu pjesmu, šta znam, ljubavna pjesma, volim ljubavne pjesme. Nući bebo. Jao, da, moj brat Nući. Klubska pjesma, dobro, sviđa mi se. Budna. Eto, znao sam da neću uspjeti to. A ovo radi. Ne znam. I mislim da znam, ali ne znam. Tačno znam da ću ovako da izgledam majke. Anđele. Ko pjeva to bijaše? Vlada, jel da? Da, cool pjesma, lijepa, ljubavna opet. Led. Ima jedna pjesma, ali nije objavljena, ali smijem to da... To je moja jedna, ja sam je napisao. Sad se ne mogu sjeti svoje pjesme. Istina. Istina. Mesto. Grad. Ovo je grad Beograd. Ode si loš i dobar. Elk Nadred. To mi je omiljena grupa inače iz mladosti, iz djetinjstva. Ima ona. Neka me probude izmrti tvoji koraci u noću gledu da je budem vraćala. Breskvica, jel? Ona pjeva to. To je to. Aman. Aman, skini se za sebe, daj da uživam. Moja pjesma. Stavi noge oko vrata, daj da uživam. Okej. Moja pjesma, Mila, da. To je posljednja pjesma koju sam izbacio. I uskoro će da ide nova. Pjeva Van Gogh, ja mislim. Ti si sav moj bol. Ti si sav moj bol se zove pjesma, ne znam da je otpio. Ali znam da ima pjesmu tu riječ. Teško. Kad znaš da moraš da se sjetiš, onda je malo teže. Znao sam ovo, baš ne znam da igra Vajke.